Koji su najčešći uzroci bolova u uz zglobovima kod djece? Bol u zglobovima kod djece može biti uzrokovana ozljedom, infekcijom ili bolešću. Najčešće ozljede zglobova rezultat su, ponavljajuće korištenja zgloba ili hiperekstenzije zgloba. Bolesti koje mogu uzrokovati bol u uz zglobovima kod djece uključuju juvenilni reumatoidni artritis, celijakiju i osteohondritis. Reumatska groznica, lajmska bolest i osteomijeliti su infekcije koje također mogu uzrokovati bol u zglobovima. Kratkotrejna ili brza pojava bolova u zglobovima kod djece obično je posljedica ozljede, a ne bolesti. Ponavljajuće kretanje koje se često zahtjeva tijekom sporta ili hiperekstenzija fleksibilnog, mladog zgloba su uobičajeni oblici traume koji rezultiraju bolovima u zglobovima. Ako se bol smanji ili nestane nakon perioda neaktivnosti, onda je vjerojatnost da je ozljeda uzrok boli. Kada je bol u zglobovima kronična i ne nestaje s odmora, uzrok bolova u uz zglobovima kod djece može biti infekcija. Najčešća infekcija je reumatska groznica. Reumatska groznica, povremeno se javlja oko 20 dana nakon infekcije strebrla ili grimizne groznice i povezana je s bolovima uz globovima i oteklinama, uz groznicu, otežano disanje i bolove u prsima i trbuhu. Zaraženi krpelji od jelena mogu prenijeti bolest lime, koja na kraju može uzrokovati bol uz globovima. Lajmska bolest može u početku proizvesti samo mali kožni osip koje karakterizira ružičasta površina okružena tamnije crvenom bojom. Nekoliko dana ili tjedana nakon ugriza razvijaju se bolovi u zglobovima, ukočenost i opći simptomi slični gripi. Osteomijelitis je infekcija kostiju. Manje je uobičajeno da su ranije spomenute infekcije, ali također mogu rezultirati bolovima u djetinstvu uz globovima. Infekcija kosti može biti uzrokovana kada krvna infekcija dođe do kosti, inficirana rana prošire se do kosti, ili bakterija ulazi u kost kroz složeni prijelom. Kada se nelagoda povezana s boli u djetinstvu ne povuče s neaktivnošću ili često dolazi i odlazi s vremenom. To je često posljedica bolesti. Najvjerojatnija bolest je reumatoidni artritis. Reumatoidni artritis kod djece karakterizira bolu u zglobovima i ukočenost koja ometa kretanje djeteta. Dulje bolove u zglobovima djeca mogu povremeno uzrokovati celijakijom. Celijakija je autoimuna bolest u kojoj se imunološki odgovor protiv probavnog sustava pokreće jedanjem glutena. Bolest na kraju oštećuje sposobnost crijeva da pravilno apsorbira hranu. Bol u globovima je pridruženi simptom, a bol u globovima može biti posljedica upale imunološkog odgovora u tijelu. Osteohondritis, ortopedsko stanje karakterizirano brzim rastom kostiju, još je jedna bolest koja uzrokuje bol u uz globovima kod djece. Rezultat ubrzanog rasta kostiju je poremećaj u dovodu krvi u hrskavicu uzrokujući smrt kostiju, a zatim ponovni rast. Smatra se da je ovaj ciklus smrti i ponovnog rasta kostiju uzrok pridružene boli u zglobovima.